ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dragi prijatelji, moj današnji gost je doktor znanosti Slavko Kulić. Dakle, poznat, angažiran u znanstvenim krugovima od Brisela pa do Kine, aktivan na filozofskim i znanstvenim forumima u svijetu, član Lisabonskog savjeta, ekonomskog foruma, Komisije za denuklearizaciju Europe i Komisije za etiku, autor više od 400 znanstvenih radova, 70 knjiga prevedenih i uvrštenih u svjetske biblioteke, 4 fakulteta, diplome za znanost na Oxfordu, Cambridgeu i tako dalje. Neću nastaviti jer moramo se dohvatiti naših tema, a to su prije svega poskupljenja koje su krenula. Idemo s time. Dakle, kolika je stvarna inflacija u Hrvatskoj i europskim zemljama? Evo, prekjuče sam bio u trgovini, onaj klasičan špeceraj sam napravio koji inače, koji bi prije 2 mjeseca koštao negdje, recimo, za 2 tjedna 380 kuna, sad je koštao 510 kuna. Znači, 25% su više cijene po mojoj nekoj procjeni tih nekih standardnih potrepština kojima punimo frižider. Kolika je stvarna inflacija, gospodine Kulić? Mi to ne znamo. Mi nemamo metodologije praćenja činjeničnog stanja. Nikad su pitanje proizvodnja vrijednosti roba i usluga, isto tako ni kolika je količina novca u prometu. O inflaciji ćemo tek govoriti za koji mjesec. Jer smatram da je pretjerana količina novca u Europi u prometu. Znači štanca se nemilice. Europa se opredijelila kao i Amerika, da štanca novce bez pokrića. Iza tog novca ne stoji nitko i zato osporavam da je euro valuta. To je transakcijsko sredstvo iza kojeg ne stoji niti jedna država, niti jedan sustav vrijednosti. Ni vrijednost roba, ni usluga. Prema tome, tih 60-70 tisuća milijardi štampanih novaca i posuđenih se dodjeljuje autokratskim vlastima u Europskoj uniji da budu poslušne i da budu podložne onome što krupni kapital zagovara. Znači, mi ne znamo kolika je inflacija. Ova koju ističe službeno mišljenje, zasigurno sam siguran da nije. Tih 3,5% što se tvrdi da je kod nas inflacija, to nije. Ta inflacija je iza nepismenog i bespismenog pojedinca daleko veća, jer je osjeća, iako ne zna s koje strane dolazi. Ulazimo u nezgodno vrijeme i vrlo neugodno vrijeme i okolnosti Europe, jer je pozicija Europe ono što bi morali prosuđivati ako hoćete da dalje prosuđujemo budućnost Hrvatske, jer je budućnost Hrvatske u vlasti Brisela. Prema tome, budućnost inflacije nam tek nadolazi kada se ovaj sav novac stavi u promet, jer su sve države članice Europske unije dobile ogromne milijarde tih takozvanih štampanih eura. Dobro, znači mi ove godine se odričemo svoje zadnje te neke monetarne suverenosti, ukidamo valutu, prelazimo na euro, kažete da se euro nemilice tiska bez pokrića. Evo, ljudi koji se pamte vrijeme Jugoslavije, sjećamo se kako izgledalo kada je Topčiderska tiskara štancala dinare, inflacije su bile onda, odnosno devalvacije su bile po 10, 15, 20% na mjesečnoj razini, godišnje to bilo i dakle po 200, 300 puta je obezvrijeđen, postao bio obezvrijeđen tadašnji novac. Znači li to da nam se može nešto tako slično dogoditi u skorije vrijeme prelaskom na euro, odnosno i cijeloj Europi zapravo takav jedno klizeći monetarni devalvacijski sustav? To se tada zvalo inflatorno financiranje života, kao što danas pokušava Europa. Ono što se dogodilo u Jugoslaviji sa inflatornim financiranjem, da je inflacija ipak kroz to inflatorno financiranje preraspodeljena na sve, a posebno na siromašne. U tom svemu su samo bogati, bili sve bogatiji, a siromašni sve siromašniji. Prema tome, ta inflacija koja će nam tek doći, bit će nezapamćena, a na tu inflaciju mi nećemo kao subjekt kulture utjecati ama baš ni jednog milimetra. Prema tome,
Pitanje je u što ulazimo i da li je narod ovoga prostora kao subjekt kulture informiran o tome u što ga ova politička vlast uvodi, osim u sve dublji glib koji se zove dužnička doktrina. E sad, pored tog tiskanja novca o čemu pričate, drugi element koji generira inflaciju je sad poskupljenje energenata. Situacija... To je zakonita posljedica jer novca ima puno više u prometu nego što imamo vrijednosti roba i usluga. Prema tome, ovaj plin, cijene plina i energenata zapravo nisu slučajne, jer se čak i plin je postao roba koja ide na burzu. A burza je mjesto gdje vlada princip spekulacije i psihološki rumor je iznedrio tu visoku cijenu. Ta situacija na evropskim burzama i na svjetskim burzama je bila zapravo s potporom sukoba odnosa Zapada i Rusije. Čak se sa CO2 certifikatima trguje na burzi, dakle to je jedan mehanizam koji treba imati jednu neku fiksnu cijenu da se kroz to recimo uvodi taj jedan ekološki dio u proizvodnju, u industrijskoj proizvodnji, da se pokuša sačuvati koliko toliko razina čistoće proizvodnje, a s time se trguje pa su i ti CO2 certifikati sada počeli poskupljivati. Sve je u prometu, sve što se može prodati, prodaje se. Zaštita života od oblika nasilja koji su ponuđeni kao oblik razvoja, pa i zaštita ekosustava, nikoga se to ne tiče, ni na razini Europe, ni bez obzira na sve sastanke koji su samo nekakav društveni trošak, ali učinaka zapravo nema. Ako dođe do sukoba Ukrajine i Rusije, ako dakle sad krene ta neka intervencija, što bi to onda moglo značiti ne samo za cijenu plina, nego za ukupno gospodarstvo u Europi? Javnost ove stvarnosti mora znati da nisu sporni odnosi između Rusije i Ukrajine, nego između Zapada i Rusije. Tako moramo postaviti stvar, jer je zapadna ekspanzija putem vojno-političke organizacije NATO-a zapravo izazvala taj sukob i ja bih htio da narod ovog prostora zna da se ne radi o sporu između Ukrajine i Rusije, već između Zapada i Rusije. Prema tome, ovdje se radi o jednom dubljem problemu koji ova stvarnost mora razumjeti, kako nas ne bi netko upleo u te odnose i da Hrvatska bude kolateralna žrtva zapravo toga sukoba, a to ovoj stvarnosti nije potrebno. Kako bi se Hrvatska trebala postaviti u tom sukobu? Evo, predsjednik Milanović je rekao hrvatski vojnik tamo neće, onda recimo od strane vlade su došli drugačiji tonovi, s obzirom da smo dio NATO pakta, nekih evropskih sigurnosnih sustava. Kako bi Hrvatska trebala u toj situaciji, ako dođe do sukoba Rusija-Ukrajina, na čiju stranu i kako stati? S obzirom da je Hrvatska izabrala stranu Zapada, znači ona je automatski protiv Rusije. Svako naoružavanje Hrvatske, pa i Europe, pa i članica koje nisu NATO pakt od strane NATO pakta, izaziva Rusiju da reagira u zaštiti zone sigurnosti. Ja nemam niti jednu lijepu riječ za putinizam kao staljinizam. Za imperializam još manje. Prema tome, ovog puta moramo vidjeti koliko su problem oni koji izazivaju taj sukob i oni koji reagiraju na taj sukob. Prema tome, moramo promatrati pozicioniranje Europe između ultimativne ekspanzije američkog imperializma i reakcije putinizma kao staljinizma. Ok, po vašem mišljenju, tko su tu izazivači, a tko su tu oni koji reagiraju na izazov? Da, išao sam malo dublje u to, pa sam htio da vidim po pojedinim društvima i državama. Ja sam te ratoborce nazvao belicistima, to je jedna riječ iz sociologije države koja puno nosi u sebi. Znači, belicista imamo gotovo u svakom društvu i to su ti ratoborci koji bi htjeli rat, jer je rat najlakši oblik stjecanja prostora, izvora i dobara. A to Zapad prakticira spram Rusije. Prema tome, ako Zapad
u svojoj doktrini smatra da je Rusija najunosnija nekretnina koju treba ostvariti svim sredstvima, onda ovo što čini Zapad prema Rusiji je izazivanje da se Rusija uvede u sukob s Ukrajinom, kako bi zapravo Rusi podnijeli zapravo odgovornost za stanje u Europi i svijetu, a ne Zapad, a ne oni koji izazivaju taj sukob. Zapad izaziva sukob sa Rusijom. Europa zapada i zapad se širi na istočnu Europu. I ono što toj zapadnoj Europi nije uspjelo da osvoji Europu tenkovima, to sada zapadnoj Europi uspjeva da osvaja sve one zemlje koje su se zapravo izdvojile iz bivšeg Sovjetskog saveza i nalaze se u okruženju sa Rusijom. Da, pa dobro. Znači, u širem kontekstu, pri tome Milanović je vjerojatno imao ovaj širi kontekst i pristup od aktualne vlasti, jer je aktualna vlast sva u tome i ona ne može odstupiti jer je u tome. I članica je NATO pakta, tobože ne smije izvan onoga što je potpisala. Prema tome, moje mišljenje da moramo drukčije prosuđivati taj problem trajektorizacije, parametrizacije i pozicioniranje Hrvatske između istoka i zapada. Nije ovo jedina mogućnost bila u tom pozicioniranju Hrvatske između istoka i zapada, na mjestu gdje jesmo, jer ima puno država koje su uspjele zadržati svoju samostalnost i takozvanu suverenost. Mislite na Mađarsku, recimo? Ne samo Mađarsku, nego i skandinavske zemlje, sve i Švicarsku, i ima puno zemalja koje su mislile svoju budućnost u ovom prostoru. Mi to nismo. Od 1991. godine Hrvatska stvarno se zapravo nametnuta joj je trgovačka strategija, a ne stvaralačka. Prema tome, mi društvene proizvodnje nemamo i svako pitanje o inflaciji tiče se zapravo pomajkanja društvene proizvodnje i proizvoda na takozvanom tržištu. Pa da, to je 1994. kad je zamrznut tečaj kune na 4,44, onda je dignut na 3,8. Znači, kuna je ojačala 20% u nekoliko mjeseci. To ojačava, to ste u pravu, to ojačavanje kune Hrvatska je plaćala stotinama miliona eura centralnoj banci u Frankfurtu. Ali propao izvoz onda, ne? Postali smo skupi, jel? Ne, skupi, u tom i je stvar što smo postali skupi, jer je uvozni lobi dominirao od 1991. do danas. Zato društvena proizvodnja pada, izvoz pada ili dajemo izvozne proizvode ispod cijene koštanja. A dobro, kako će, evo sada, znači, cijene plina će poskupiti, evo, za gospodarstvo? Ne samo cijene plina, pazite. Dobro, ali vjerojatno 50% struje se proizvodi pomoću na plinskim centralama. Znači i električna energija će poskupiti. Ne? To će vjerojatno će doći do poskupljenja benzina, dizela i tako, ne, goriva. Ne, samo to, pazite. Ali kako će ljudi to preživjeti? Ne? Kako će, dakle, umirovljenici, recimo, 50% ljudi žive od mirovljena? O tome smo trebali misliti daleko ranije. Ako je hrana primarna energija bez koje ne možemo živjeti, znači poseban je problem cijena hrane. Te cijene iz dana u dan su pod utjecajem takozvanog tržišta ili su pod utjecajem burze na kojoj se spekulira i dolazi do takozvanih izazvanih kriza. Ova kriza sa plinom je izazvana kriza, a nije bila nužna. Jer plina ima dovoljno za sada i sa istoka. I s obzirom da Europu tretiram kao poluotok Azije, Europa je mogla na drugčiji način osigurati sebi energiju i energetiku od strane Rusije. Međutim, to su Nijemci pokušali, međutim, zapadna doktrina to Nijemcima osporava. I ako to bude, ako Amerika ospori Nijemcima tok 2, sjeverni tok, onda će tek biti zastrašujući poraz evropske industrije, posebno njemačke industrije. Kad njemačka industrija padne, onda možemo očekivati svašta. Međutim, da li će se Nijemci izboriti da ostanu priključeni na taj plin ili ne,
Ostaje nam da vide, to će valjda odlučivati odnos snaga, a vjerojatno će odlučivati Amerikanci o tome. A dobro, kako će, evo, zagrebačko gospodarstvo je dobilo sada račune za plin gotovo 4 puta više nego u prethodnom razdoblju. To, i sad, kako će ljudi, kako će preživjeti oni mali obrtnici koji krojači, frizeri, dakle, oni koji, čiji je ukupni prihod možda 10.000 kuna, ako sada, recimo, njihov plin, račun za plin sa 2000 skoči na 8, na primjer, ne? On će morati zatvoriti obrt. Pazite, nije ni to trebalo. Pazite, još s plinom kod nas. Mi imamo oko 40 distributera. U Njemačkoj ima 2 distributera. Prema tome, te cijene određuju distributeri jer imaju svaki drugi svoje marže, svaki svoje troškove i tako dalje. Građani neće moći trošiti ili će biti isključeni. Prema tome, na taj čin trebamo biti spremni, prema tome platit će cijenu toga sukoba između istoka i zapada, platit će i hrvatski narod i hrvatski građani, i ne samo hrvatski građani, nego europski građani. E sad, ako je cijena plina poskupila u nabavi 3 do 4 puta, tako se rekao, zbog čega je u maloprodaji se isto tako povećala 3 do 4 puta? Zato što maloprodaja ne može doći do niže cijena, do niži cijena. Ali postoji neka ekonomska politika koja ne kaže postoji, ne može se ne, toliko poskupiti jer će to ubiti gospodarstvo. Politika ne može jer je plin tržišni proizvod ili burzovni proizvod. Prema tome diktirat će ta burza po principu špekulacije i toga psihološkog rumora da bude što veća, jer se to zapravo proizvođače, distributere plina ne tiče. A dobro, odgovorna gospodarska politika to ne bi onemogućila toliko poskupljenje. Ja sam vas zadnji put upozorio da mi nemamo gospodarstvo, da mi imamo šlepersku ekonomiju i da ta šleperska ekonomija uvozi sve i sva iz Europe i da to plaćamo do sada na dug ili kartični ili bankarski, a ostat ćemo plaćati i državni. Prema tome, ova se politička vlast, autokratska vlast, opredijelila da vlada na dug. Upozorio sam 100 puta da vlast na dug nema legitimiteta. I da imamo predsjednika Sabora, po 100 puta ponavljam, drugčije bi to bilo, jer znači je Sabor mjesto odgovornosti na koje vi tražite, od kojih vi tražite odgovor. Znači mislite da Sabor ovakav kakav je? Ne ovakav kakav je, nego Sabor kao parlament gdje većina odlučuje i donosi odluke koje imaju kulturne i materijalne posljedice. To kod nas nije slučaj, a opozicija nema. Još drugo, moram ponovo upozoriti da Hrvatska nikada nije politički konstituirana u smislu višestranačkog konsensusa. Dobro. Bez političkog nema pravnog konsensusa. Prema tome, u bespravnom stanju se događa ovo što se događa, a događa se još gore jer ćemo biti sve dublje u glibu. A što je onda ovo, kako biste vi nazvali ovakav parlamentarizam koji trenutno jest u Hrvatskoj? Još jedan put ponavljam, predsjednik Sabora i predsjedništvo Sabora se mora obznaniti javno. Da li podupire tu frakcijsku politiku koja se provodi s naslova izvršne vlasti prema narodu ovog prostora? Poskupljenja za građane su najavljena za travanj. Malo čas, evo prije ako možete ponoviti malo te statističke podatke, kolike su stvarno mirovine i plaće u Hrvatskoj, jer ako ta poskupljenja, ja vjerujem da će biti najmanje 80%, a možda čak i veća. I sad, kako će umirovljenici koji su u nekakav prosjek mirovina između oko 2.500 kuna, i sad ako će on umjesto dobiti taj neki obrat, prosječna režija je bila recimo za plin po kućanstvu možda 400-500 kuna u zimskim mjesecima, pa sad ako to ode na 1000 kuna, njemu je to pola mirovine. Kako će ti ljudi preživjeti? Čak nekima ni to. Ako znamo da oko 680 ili 700 tisuća umirovljenika ima mirovinu do 2000 kuna, a 900 tisuća umirovljenika ima mirovinu manju od 3000 kuna, od milijun zaposlenih radnika u takozvanom hrvatskom gospodarstvu, oko 780 tisuća ima manju plaću od 5000 kuna. Prema tome, ako znamo to, onda moramo znati da će naši potrošači svoju potrošnju svega od higijenskih predmeta pa do potrošnje energije, pazi, morat
zapravo smanjiti na maksimalno moguću mjeru, što znači da moraju prihvatiti poziciju egzistencijalne anksioznosti, nestajanja u propadanju. To ovu stvarnost čeka, jer neće moći plaćati. Sad još kad tome pridodamo i demografski vrlo loše podatke, značajan broj ljudi se iselio. Evo, rekli ste mi da od 2000. se zapravo oko pola milijuna mladih radno sposobnih ljudi iselilo. Međutim, ovo što se može pročitati u zadnje vrijeme u tisku, jeste da 50% mladi kani sad otići iz, što znači da bježe iz okolnosti o kojima mi razgovaramo. Oni sad bježe iz okolnosti koje im se nude kao neka besperspektivnost i tako dalje. Prema tome, ova vatrogasna, ove mjere koje vlada poduzima da će dati neke vaučere po 200 kuna, to nema nikakve veze. Ona samo na taj način produžava mandat svoje vlasti, a ostavlja probleme u kumulativu drugima. Dobro, jesu li naše političke elite spremne djelovati u zajedničkim snagama u pravcu rješenja sukoba ili im je važni međusobni obračun, ono što vidimo zapravo cijelo vrijeme, recimo odnos Plenkovića, Milanovića, Milanović-Banožić ili neki stranački odnosi unutar sabora? Ti izmišljeni problemi uzimaju prostor da se raspravlja o problemima od 1991. godine do danas, koje imamo vrlo zbiljske, od problema granica do problema, pazite, političkog i pravnog konstrukta. Tako da njihova svađa, zapravo i njihovo vladanje, nije ništa drugo nego jedan visoki društveni trošak. Prema tome, oni ništa ne pridonose rješavanju društvenih problema, jer oni nisu za to. Ili ih stvaraju možda? Oni stvaraju, proizvode probleme, a rasprava o tim problemima koje zauzima i javnost, i novinarstvo, i javne televizije, i privatne, zapravo stvara dojam da oni nešto poduzimaju, oni ne poduzimaju gotovo ništa. I moje mišljenje je da predsjedništvo Sabora Republike Hrvatske mora reagirati. Da, rekli sam na početku da mi zapravo još ne znamo koliko inflacija, jer očito poskupljenja tek slijede. Znači, možda tek slijede. Tek ćemo moći računati ovo što sam ja sad ad hoc izračunao, 25% povećanje cijena. Znači, to možemo vrlo vjerojatno još ukalkulirati da će doći možda i na 50%. Daleko više. Dobro, tko će preživjeti to onda? Kako će izgledati jesen, rekao zima sam sljedeća? Da je problem egzistencijalne anksioznosti. Stanje u koji se ovaj narod uvlači. Zato sam i kazao da uvođenje u glib naroda ovoga prostora se najprije tiče umirovljenika, pa svih onih koji sa svojim dohocima neće moći podmiriti niti osnovne obveze. Nije slučajno da 800.000 građana živi na kartični dug i na posudbu od banaka koje manipuliraju zapravo tom mogućnošću da ljudi troše na dug. Prema tome, osim onog državnog duga i duga gospodarstva hrvatskog, sami su građani ušli u to jer drugčije ne mogu. Do sada su rješavali ovaj problem o kojem govorite na to što su trošili preko dozvoljenog minusa i tako dalje. Dobro, tko će onda preživjeti? Pa moje mišljenje je da će proživjeti samo bogati, najjači. Ovi siromašni doživjet će, po mom mišljenju, zdravstvenu kataklizmu, jer neće moći ići ni doktoru, ni će moći imati hranu kao lijek. Hrana je lijek i taj oblik energije je zapravo važniji, najbitniji. Bez plina će se to bože moći, bez benzina će se moći, ali bez hrane se neće moći i to će biti najteži udar u strukturi potrošnje na ovo stanovništvo koje je obespravljeno, potčinjeno, osiromašeno, razoružano, kako god hoćete. Prema tome, narod i ne može pružiti otpor. Znači, tim atrakcijske sile su do te mjere svedene na elitu, na par stotina ljudi i tih takozvanih političkih frakcija koje manipuliraju tom stvarnošću na način da se nitko ničem ne suprotstavlja. Tu otvaram pitanje da je zakazao intelekt hrvatskog naroda, što nikada nije i u najtežim vremenima, međutim, nikada nije tako bilo povučeno ili stjerano u ćošak
kao ovo. Možda je tome pridonijela i korona. Ljudi zapravo su dobili prostor ograničene slobode u svemu pa i u mišljenju. Tako da se zapravo niko ničem ne suprotstavlja, svi pristaju da nestanemo u procesu u koji smo uvedeni. Pa jel se može dogoditi recimo nekakva pobuna, vidimo sad u Francuskoj, Kanadi, Novom Zelandu, počeli su nekakva ono malo dinamična gibanja naroda, pazite, taj otpor može doći samo s naslova više razine svijesti i samosvijesti radi opstojnosti. Ja imam jedan uvid u mentalnu strukturu ove stvarnosti i mentalitet ovog naroda, našeg naroda kao i naroda oko nas, pripada mentalitetu prošlih stoljeća i ta mentalna struktura ne može s ovom razinom svijesti proizvest ovaj oblik otpora koji se zove samosvijest. U tu ulogu bi trebali zapravo odigrati intelektualci ako ih uopće imamo u hrvatskom narodu. A šta je sa institucijama? Gdje je Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti? Sve te Hazu, institucije kao nekakav stratum. Vaši kolegi u društvu, koji tamo sjede, što oni rade? Pazite, to su ljudi sa disciplinarnim znanjima i ne poznaju cjelinu i ne mogu se suprotstaviti ovoj cjelini. Drugo, sve te institucije su ekonomski ovisne od političke vlasti i one su na to takozvanom proračunu i nemaju slobode mišljenja. I oni su prisiljeni da ostaju u okviru linearnih mišljenja scijentizma, jer to i nije znanost. Znači, znanost bi trebala biti opozit i vjerskom i političkom determinizmu koji traže od pojedinca i naroda podložnost kao oblik postojanja. A ti se intelektualci i te institucije nisu protiv toga pobunile, jer su one ograničene zapravo političkim determinizmom, jer politički determinizam predodređuje svaku društvenu potrebu uporabe znanja u ovoj stvarnosti. A može li taj pad standarda dovesti do toga da ljudi zapravo da preuzmu odgovornost za sebe, da počnu razmišljati, da se pokrenu? To će biti krajnje vrijeme i ja se bojim da taj mentalitet iziđe na ulice, jer se bojim da će biti na razini rušilačke prirode, jer nije na drugi način se znao suprotstaviti onima koji ga pogrešno vode. Je li ovaj naraštaj zbog toga što je stasao u svojevrsnom blagostanju po svojim osobinama slab? Pa onda zapravo omogućuje da dolazi do ovakvih negativnih trendova. Mi smo ga stavili u poziciju da misli u skladu i unutar linearnih mišljenja. I ta linearna mišljenja ne iskaču i oni uopće ne prepoznaju što su problemi njihove budućnosti, jer nisu u stanju da misle život na način kako bi trebalo biti. Znači, njihova znanja nisu ta ni na razini doktrinarnog, pa ni teorijskog, ani praktičnog, da se suprotstave onome što mu određuje život, nego su skloni birati neke privilegije, neke svoje puteve da dođu do posla ili da izaberu lakši način da promijenu adresu i da odu u inozemstvo. Je li to onda sad dolazi princip sukoba materijalnog i duhovnog, budući u blagostanju ljudi se okreću materijalnom, jer lakše je stjecati što im ono pomaže, olakšava život, udobnost stvara, a duhovno se nekako gura na neke margine. Pa nije slučajno u filozofiji materijalizma da materijalno preteže nad duhovnim, tim kulturnim. Kulturna dimenzija zaostaje čak i za biološkom dinamikom. Prema tome, to sam prvi put negdje 70. godina zapravo čuo od Maharishija kad je govorio na nekom oksfordskom skupu o tom odnosu materijalnog i kulturnog. On je tada tvrdio, ja se dobro sjećam i na nekoliko sastanaka s njim i razgovora, da je materijalno i kulturno kompatibilno. Međutim, kulturno ipak, ili to duhovno, mora pobijediti. Jer svijet stvari ne može biti ispred života ili brige za životom. Tek se to kulturno ili duhovno brine o životu, a u filozofiji materijalizma svijet stvari ima prednost pred
života. Dobro, sukob biologije, tehnologije i taj nekakav transhumanizam koji se već nazire u nadogradnji čovjeka. Da, ja sam vas upozorio da neoliberalizam se ne tiče ništa osim profita. Prema tome, i ako treba da padne ekološki sustav, da se mijenja klima, da ekonomija nasilja još jače djeluje u sukobu sa prirodom, onda trebamo zapravo označiti što je to što danas djeluje protiv prirode i protiv života. To su te takozvane stope rasta. Stope rasta govore samo o sukobu sa životom i sa prirodom. One nisu kriteriji ni političke, ni bilo čije učinkovitosti, pa ni bogaćenja. Dobro, jesu li ovakve prognoze koje se naziru sa tim jednim pomalo kaotičnim i ekonomsko licemjernim načinom vođenja gospodarstva Europe i zapadne civilizacije, zapravo početak kraja povijesti ove civilizacije, ili je to možda samo jedna epizoda poput one krize iz 70. godina, kad je bila epizoda, znate ono, kad je bila kriza goriva, nafte i tako dalje. Kultura cinizma dominira na najvišim razinama komunikacije u svijetu, u Europi, pa i na području političkih tvorevina bivše Jugoslavije. Prema tome, kultura cinizma dominira i ona je osnovna komunikacija i podloga svih oblika komuniciranja, pa i sredstava javnog komuniciranja. Dobro, vidimo kako se često u nekakvim transakcijama pojedinih gospodarskih subjekata pojavljuju nekakvi investicijski fondovi. I ti fondovi, teško je doći do neke pozadine da se vidi tko su ti ljudi koji njima vladaju, ali uglavnom svi ti fondovi, oni zapravo kao da kontroliraju, i to možda 5-6 tih fondova se pojavljuju kroz nekakve suvlasničke strukture u svim tim fondovima koji se pojavljuju kao kupci, koji raspolažu sa nevjerojatno velikim svotama novca i nitko njima zapravo ne može konkurirati. Ne? Ne može tko su ti fondovi, tko su ti ljudi koji upravljaju tim fondovima? Ne može im konkurirati, jer vlasnici tog novca ne utječu na funkciju tog novca na višim razinama. Prema tome, već oni koji manipuliraju s tim novcem, jer je taj novac više ne posjeduju vlasnici tog novca, nego neko iznad, neki nadvlasnik. Ko zna ko su ti ljudi koji upravljaju tim fondovima i obećavaju vlasnicima novca da će im dobiti, da će im dati neku pinku na njihov novac. To su i mirovinski i penzioni fondovi, pazite, za koje se zna da su pretvoreni u obične papire i krah tog sustava nije daleko. Prema tome, ti fondovi su uzeli novac. Što znači onima, da su brokeri razvlastili dioničare? Da, razvlastili, da. I sad dolazimo u okolnosti. Pazite da vlasnici tog novca i ti mirovina koje imamo i novca koje ulažemo u mirovinske fondove ne utječemo mi, nego neko daleko treći. Znači da s tim novcem rade oni koji manipuliraju s novcem, koji ga stavljaju u funkciju profita, obećavajući onima koji su vlasnici novca da će dobiti nešto od toga. Prema tome, to je jedan oblik manipulacije sa gotovim novcem koji su ti fondovi skupili na principu solidarnosti i tako dalje. Sjećate se one pjesme iz davnih dana jugoslavenske komunističke povijesti, Amerika i Engleska bit će zemlja proletarska. Je li se to dogodilo? A sad kad vidimo u Rusiji s druge strane jedan onako tvrdi pomalo državni kapitalizam, ne? Je li se počelo obistiniti taj stih? Nije samo, pazite, u Rusiji, pazite, nego to i u Kini, pazite. Tako da to ovisi o problemu prevladavanja i emancipacije od svijeta stvari i prihvaćanje brige o životu umjesto o svijetu stvari, jer mi kompenzaciju sa svijetom stvari moramo zamijeniti sa emancipacijom u brizi za život. Od svijeta stvari. Ovoga svijeta, da. Prema tome, svijet stvari još uvijek vodi. Da. Dobro,
Koliko je, evo, počeli, komentirali smo dok smo se odakle predsjednika Milanovića i njegovu tu toliku, zapravo ulaže jednu veliku energiju kako bi svaki dan bio prisutan sa nekakvim primjedbama na račun ili ministra obrane ili predsjednika vlade ili nekog trećeg ili četvrtog, ne. Dakle, koliko je, dakle, predsjednik Milanović, ne znam, ozbiljan političar, imaju li svi ti njegovi verbalni ataci na pojedine takve političke ili društvene skupine neku svoju uporabnu vrijednost? Donose li oni korist ili čemu služe zapravo? Kako to ocjenjujete? Pa da, pratio sam ga dosta i pratim ga do dana danas. On se opredijelio da bude opozicija HDZ-u, jer opozicije u Hrvatskom saboru nema. I on je zapravo na pogrešno ostavici, dajući primjedbe pojedincima u strukturi vlasti, zapravo pokazao da je izabrao područje borbe unutar vlasti, a on nije vlast, pazite. Prema tome, mislim da će izgorit na tim primjedbama, jer on govori svaki dan po 5 puta i komunicira sa HDZ-om, sa onima koji nasilno preraspodjeljuju ono što je preostalo. Pazite, nije točno da on nije u pravu ili da ne može biti u pravu kad reagira na ovaj klijentelizam, korupciju i krađu i tako dalje. Međutim, to nije njegov posao. I, jer bi to trebala raditi opozicija. Međutim, ja sam javno upozorio nekoliko puta da mi opozicije nemamo u smislu više stranačkog konsenzusa u Hrvatskom saboru, što znači da ona neće nikad kao opozicija doći na vlast. I Plenković je u pravu. Je li hrvatski narod omamljen kad sve to onako poput žabe u vodi koja se ono zagrijava i počinje već kuhanje? Je li Milanović tu njegova želja da na neki način probudi taj narod, ili su to čiste egzibicije kako bi evo, bio stalno u medijima? On pokušava alarmirati narod ovog prostora da se suprotstave, međutim on ne može ništa da učine u onih 25-26% koliko glasa za HDZ. I HDZ ekonomski sebe osigurao za veći broj mandata narednih izbora, što takozvana opozicija u Hrvatskom saboru ne može ni blizu doći. Prema tome, kad Plenković kaže da neće doći za 100 godina, on je u pravu, jer kad to kaže, onda je sigurno saznao nemoć te takozvane opozicije ili oni koji glume da su opozicija. Znači, kod nas promjene na bolje ne može doći, jer je autokratska vlast sebe ojačala sa novim sredstvima dobivanim od Europske unije i na taj način može vršiti vlast i dominaciju kroz takozvanu preraspodjelu tog novca i kroz preraspodjelu onoga što je preostalo od ranije. Dobro, je li hrvatski narod omamljen? Evo, vidimo sad to poskupljenje. Nije omamljen, ja sam vas upozorio da je ušao u fazu egzistencijalne anksioznosti, što znači da on više ne reagira, jer ne može ničim reagirati. Jer taj narod je najprije 90. godina razvlašten, pa je razoružan i doveden u situaciju da ne može pružiti otpor. Pazite, on ne može pružiti otpor, ga nema tko organizirati. A ta opozicija koja se predstavlja za opoziciju, ona to nije. Kao da više hrvatskom narodu nije važno tko vlada. Može li narod misliti? Može li narod željeti, tražiti rješenje u pravcu da odbaci kompromitirane strukture i da traži ljude, političke opcije koje bi dakle bile konstruktivne i donijela neka rješenja? Je li u stanju to prepoznati narod? Hrvatski narod kao subjekt kulture je upozoravao i upozorava upravljačku strukturu da Hrvatska stvarnost na pogrešnom putu. Ta politička struktura ne reagira, jer je ona vodeća, može raditi što hoće. Vlast se zove vlašću zato što može provoditi svoju volju bez otpora drugih, znači bez otpora naroda. Prema tome, nama i dalje prijeti problem nestajanja kao oblika postojanja. Je li to bio tu jedan sugovornik koji je rekao da je vlast disciplinirala narod političkim elektrošokovima, dakle tim nekakvim stresnim situacijama, poput ovog naglog poskupljenja, koji će, eto, po svemu sudeći proći. Nije samo poskupljenjem, pazite. Ali to da je bilo zadnjih 20 godina cijeli niz takvih. I korona je, pazite, uspjela biti instrument, dospjela kao instrument političke vlasti da se narod disciplinira do te mjere da ne može izići iz kuće. Prema tome, vlast ima mogućnost da raspolaže sa sredstvima prisile
i na taj način je zapravo potisnut narod u svoje stanove, u svoje siromaštvo iz kojega ne može zapravo ništa napraviti osim da prihvati da postoji u nestajanju. Da. Dobro, ima li tu onda kraj? Svjedoci smo ono jednog beskraja korupcijskih afera i tog jednog zapravo parazitiranja tih nekih političkih i gospodarskih elita na tom nekakvom još uvijek narodnom bogatstvu. Ne? Pa ne treba, pazite, se tome čuditi jer je kapitalizam sam po sebi korumpiran. Prema tome, neoliberalizam kao socijaldarvinizam dozvoljava sva sredstva da se dođe do novog prostora, do novih izvora i dobara. Prema tome, priroda kapitalizma je takva da to omogućava i da se unutar političke vlasti zapravo toga niko ni ne stidi, nego naprotiv, kad ima priliku, da to učine i ostvari. Neki dan je guverner Hrvatske narodne banke dobio nagradu od Mađarske, oni to zovu Centralna banka, ali zapravo isto Narodna banka, nekakvu nagradu od 500.000 kuna. Što to znači? Zašto je dobio? Kakva je to nagrada? Zašto je dobio tu nagradu? Ta nagrada je mala, niska u odnosu na ono što je guverner napravio za Mađarsku, odnosno OTP banku. OTP banka je postala treća banka na način o kojem ću ja ovdje prešutjeti, jer sam znao kako je došlo do Istarske banke, Dalmatinske, Sisačke i tako dalje. A to je sve omogućila, pazite, Narodna banka. Prema tome, on je dobio vrlo malu nagradu u odnosu na ono što je napravio za OTP banku, odnosno za Mađarsku i njeno, pazite, ostvarivanje profita na hrvatskom tržištu. Vrlo malu nagradu za ono što je on učinio. Pa, dajte pojasnite, mislite da je pogodovao? Mislim da, s obzirom da sam bio sudski vještak u nekoliko tih slučajeva, ja moram ovdje stati, jer tu počima državno odvjetništvo. Mislite da će početi ili bi trebalo početi? Kad tad. Pa to su ovako dosta teške kvalifikacije. Zato se moram suzdržati da ne govorim onom što znam. To je nevjerojatno, evo, nedavno smo objavili ovu knjigu Živjela Hrvatska, ne, sa ovakvom jednim, kako bih rekao, optimističnim naslovom. Knjiga koja zapravo na neki način iznosi to neko razdoblje 17. 18. stoljeća, gdje se vidi kako su izgledale te neki političko-društveni, kulturni odnosi na ovim hrvatskim prostorima u to vrijeme. Nevjerojatno je koliko, evo sad kad radimo ovakve analize, pa eto i taj nekakav mađarski sat u ovaj interes utjecaj koji se vidi, ili austrijski, dakle koliko se povijest ponavlja. Ne? Evo, to je nevjerojatno kada se usporedi sa tim tekstovima našeg Slobodana Prospera Novaka, kako to da Hrvati stalno ponavljaju jednu te istu priču, nikako da nauče lekciju. Pa s ovim zapravo pitanjem možemo i zaključiti ovaj razgovor. Hrvatska politika, a ne narod, je opet izabralo stranu za koju narod nije dao potporu. Prema tome, opredjeljenje za ovo što Zapad forsira je u suprotnosti sa našom neovisnošću, samostalnošću, sigurnošću i bilo čim što nam daje slobodu postojanja na tuđoj moći. Slobode na tuđoj moći nema, opstanka na tuđoj moći nema. Prema tome, sva obećanja, sva ova pusti ovi novci koji nam se obećavaju, neće biti dovoljni, jer kad oni prestanu, pod uvjetom da se i upotrebe i uporabe za ono zašto su namijenjeni, pazite, poslije toga će nam se otvoriti, pazite, rupa, jer mi nećemo tu stvarnost imati čime, jer smo mi onesposobljeni za društvenu proizvodnju onoga što trošimo. A to je netko htio. Dobro, sad sve te običane milijarde iz raznih europskih fondova koji bi trebali u sljedećim godinama doći. Mi te novce nećemo moći dobiti kad uđemo u eurozonu, osim što će kamate porast na taj oblik posuđivanja. Prema tome, da li će pojedinac ili gospodarstvo biti u mogućnosti posuđivati sve skuplji novac, jer je vrijeme jeftinog novca bilo kratko i ono je prošlo. A recite, Hrvatska narodna banka, pukla jedna afera sa sad nejasnim epilogom, da su oni trgovali sa dionicama, znači ljudi koji rade u Hrvatskoj narodnoj banci su kupovali dionice
banaka koje su trebali kontrolirati. Koje su, dakle, oni na neki način svojim nekim potezima mogli utjecati na kretanje vrijednosti tih dionica. Ne? To spada u onaj odgovor kad sam rekao da bivša Narodna banka, bivša Središnja banka i bivša Centralna banka nisu Hrvatske. Prema tome, otuđena monetarna vlast stvorila je probleme i zakonodavnoj vlasti, stvorila je probleme izvršnoj vlasti i stvorila je probleme sudbenoj vlasti. Prema tome, moje mišljenje da je otuđenost monetarne vlasti i te institucije o kojoj govorite, koja više nije Hrvatska ni po čemu, više radila za druge nego za ono što je trebala biti u smislu jedinstva vlasti i da prati razvoj domaćeg gospodarstva i društva i da podupire kroz nacionalne banke koje zapravo sve kojima je oduzela licence i te iste licence je dala stranim bankama od kojih čije obveznice danas kupuju oni koji su visoko plaćeni pa čak više od ovih takozvanih političkih elita i s tim viškom novca u što mi ne trebamo ulaziti su kupovali te dionice nadajući se da će sudjelovati u podjeli profita kojih te banke ostvaraju na tlu Hrvatske. Kad se to i kako dogodilo? Sada guverner Vujčić, ja mislim, u drugom mandatu od 8 godina. Prije njega bio Rohatinski, 2 mandata. Prije bio onaj, kako se zove, Marko, ili je Škreb bio? Škreb. Kad se to dogodilo? Da se Hrvatska narodna banka na taj način odnarodila, jer recimo 94. fiksiranje tečaja kune i onda ta aprecijacija, dakle rast vrijednosti kune, to je bio pucanj u vlastitu proizvodnju. Nakon toga se Hrvatska pretvorila u uvoznički Eldorado, u trgovačku jednu gospodarstvo. Dotad smo imali proizvodnju, brodogradnju, šta ja znam, firme razne. Da, to je zapravo takva orijentacija koja je nametnuta Hrvatskoj, trgovačka orijentacija umjesto proizvodne, omogućila je da se negdje 11. godine i potpiše Lisabonski ugovor kao neki korporacijski ugovor, jer to nije Ustav Europe, već korporacijski ugovor i na taj način smo pristali, ili nas je politika uvela, ili politika je uvela ovaj narod, u ono iz čega nisam siguran da ćemo tako lako izići. I moje mišljenje da dok mislimo još da imamo ikakvo uporište, da bi trebalo sazvat pod hitno predsjedništvo Hrvatskog sabora da se zapravo dade ocjena i za predsjednika vlade i za predsjednika države kako bi opstali ili bi nam trebali zapravo novi izbori. Ali ja mislim da ipak da je ta jedno od odvajanje HNB-a od nekakvih interesa hrvatskog gospodarstva i počelo još 90-ih. Od 91. godine Ustavom se nije utvrdila i četvrta vlast. Četvrta vlast je monetarna vlast, ona je važnija i od zakonodavne, i od izvršne, i od sudbene. Međutim, na to smo profesor Baletić i ja upozoravali 30 godina. Nitko nas nije podržao u tome, čak s naslova instituta, da se zapravo izostavljanje monetarne vlasti iz jedinstva vlasti bit će tragedija hrvatskog naroda. I točno. E sad, kako se to... 90. je ipak bila nekakva suverenistička politička opcija na vlasti u državi. Jesu li to ljudi bili koji nisu razumijeli poziciju, važnost HNB-a i monetarne vlasti ili su bili na neki način prisiljeni da pristanu na takve... Profesor Jurković, dok nije predao funkciju guverneru Škrebu, je razumio što je monetarna vlast, surađivali smo i vodio je računa. Mada je isto tako više pripadao političkoj strukturi nego ovoj zapravo financijskoj monetarnoj. Mada sam siguran da je samo on bio guverner, djelomično je bio guverner, ovo drugo po mom mišljenju, nijedan od ovih ljudi koje ja znam ni po znanju ni po djelovanju nisu mogli biti guverneri. Ni Škep, ni Hrvatski, jer su oni zapravo dokinuli, pazite, sustav domaćih banaka i dali licencu stranim bankama koje su Eldorado, došli u Eldorado što se tiče profita, iznosili su milijarde eura profita na uslugama i to bilo kakvim uslugama. Da, navodno, zlatne rezerve su prodane kad je bila najniža cijena zlata. Najniža cijena zlata, onih 250 tona smo prodali, jer je bio stav te institucije da što će zlato skupljati prašinu. A nakon toga je zlato skočilo sa, ne znam, 700, ne znam koliko je bilo,
dolara za uncu na 1750 pa čak na 2000. E sad, ima još jedna... Znači, još... naša stvarnost nije slučajno tu gdje jeste, ona je proizvod pogrešnog vođenja ove stvarnosti. Ima još jedan važan detalj koji moramo razgovarati. Znači, ova godina je godina inflacije, znači godina generiranja krize. Početka inflacije. Da. Godina pada standarda, godina kada će se ljudi nalaziti u nekakvoj očajnoj situaciji, kada neće svojim primanjima moći zatvoriti svoj mjesečni obiteljski proračun, pa će morati vrlo vjerojatno prodavati. A sljedeća godina je godina kada istječe moratori na prodaju nekretnina u strancima u Hrvatskoj. Kako da. Će se ta dva elementa odraziti na... Zapravo vrlo jasno. S obzirom da imamo višak novca na tržištu, a hektar zemlje na zapadu je negdje od 5000 do 7-8000 dolara, mislim da vlasnici uređenog zemljišta u Hrvatskoj neće moći dobiti tu cijenu, što znači da će stranci doći do tog uređenog zemljišta po vrlo niskim, površno niskim cijenama. Prvo što će ući u promet bit će ono zemljište koje su strane banke na temelju hipoteka koje su dobile još dok su naše banke bile važile, dok su naše banke, da Slavonska banka, Županijska banka, Vukovarska, Vinkovačka i tako dalje, one su davale, zapravo primale zemlju koncesiju i s obzirom da su strane banke, Addiko Bank i Sberbank, da su naslijedile to i da će to zemljište prvo biti u prometu, da nećemo moći zapravo učiniti ništa. Što znači da ćemo ostati posljednjeg i da će naši seljaci ili mladi ljudi koji će ostati na selu biti kmetovi na tom zemljištu. Na vlastitoj djedovini. Na vlastitom djedovini. Kakva je situacija u našem susjedstvu, Bosna, Hercegovina, recimo Srbija, Crna Gora, Slovenija? Kako se tamo cijela ova priča reflektira? Biću kratak, oni samo u tome malo kasne, ali isto ponavljaju. Jer su to isto političke tvorevine, bez političkog konstrukta i bez pravnog konstrukta. Znači, vlast na tim novo nastalim političkim tvorevinama raspolažu sa onim što su zatekli kao vlastitom imovinom. Jesu li bar u Sloveniji uspjeli nešto pametno poduzeti? Ja sam mislio da je političko vodstvo Slovenije, da su jači nacionalisti od Hrvata, međutim, i oni su se pokazali anacionalnim kao i političko vodstvo Hrvatske. Da. Dobro, što onda možemo očekivati? Kako vidite procjenu razvoja tih nekih gospodarskih tokova, pa možda i društvenih, političkih, onda ako ta poskupljenja krenu, ajde ljeto će možda biti malo zatiše, i ljudi će imati još nešto malo zalihe, pa malo godišnji, pa ajmo se malo odmoriti, pobjeći od svega, ali što slijedi sljedeće jeseni? Kakva situacija? Pa nisam siguran da ćemo izdržati do jeseni i da će se odšutjeti na sve ovo što se događa. Jer je zapravo prvi oblik energije hrana koja je do te mjere otišla da će građani doći u okolnosti da ne mogu održavati najosnovnije fizičko zdravlje, a kamoli mentalno. Prema tome, ono što se najavljuje da će sad poslije korone doći do brojnih zapravo onkoloških bolesti i do psiholoških bolesti, zapravo da oni koji to prosuđuju i procjenjuju iz sustava zdravstva da nisu daleko od tog problema, jer oni već sad slute da su zapravo sve tipovi bolesti, pa i onkološke, zapostavljene, izostavljene na račun korone, koja ih da stane i prestane, zapravo nama se javljaju drugi problemi zdravstvenog stanja, znači da je nama život u pitanju. Mislite, zdravstveni sustav će onda zbog doživjeti dramatične posljedice? Dramatične, da će neko moći doći na red ili će biti veliki redovi na čekanju u beznađu. A dobro, kako će cijela ova situacija se odraziti na razini Evropske unije? Da, sad otvarate ono pitanje s kojim smo trebali početi. Pratio sam Evropu iznutra izvana i na jednom predavanju u Berlinu sam otvorio to pitanje na poziv Evropske akademije. Sam bio vrlo jasan
da Evropa iznutra je u daleko težem stanju nego ovo što govorimo o poziciji Evrope između Amerike i Rusije. Prema tome, daleko u težem stanju. Cijela Evropa isto tako je izabrala da živi na dug. To su autokratske vlasti. Autokratska država je posljedica i rezultat umovanja velikih evropskih umova od Kanta do Hegela. Prema tome, taj intelekt Evrope sam po sebi nije domislio onaj oblik civilizacijskog ustroja koji bi omogućio i osigurao narodima Evrope da opstanu, nego da nestanu. A to se događa s njima. Što to znači? Mislim, kako će izgledati onda budućnost Evrope u sljedećih godinu, dvije dana? Pa budućnost Evrope se već sad nazire. Ona je potpuno obojena. Trebate proći glavne gradove Evrope, pa ćete vidjeti da imigraciju sa istoka neće nitko zaustaviti. Što su gori odnosi sa Jordanom, pogoršeni odnosi sa Turskom i sa drugim državama koje su primile u sebe onaj dio zbjega koji je išao iz Azije i Afrike, oni su se zaustavili tu pred vratima Evrope i zato sam zagovarao da Turska, Velika Britanija i Rusija budu sastavni dio civilizacijskog ustroja Evrope, da mogu reagirati na ono što se neće dati spriječiti. Znači, Evropa nestaje, fizički nestaje, a nastaje neka druga Evropa za koju nitko nije slutio da će to tako biti, a ono se već događa. A dobro, kako će u kontekstu ovih inflacije, ne, znači, i za Evropu plin postaje skuplji, energenti skuplji. Isto tako, sve isto. Kako će isto to njihovo gospodarstvo, i kako će ljudi to preživjeti u Evropskoj uniji, hoće li to proći onako sa nekim manjim trzajima? Evropa još koliko toliko održava staru strukturu proizvodnje i može jedno vrijeme tavoriti u tome. Međutim, upozorio sam da će pad industrijske proizvodnje u Njemačkoj biti zapravo početak i kraj urušavanja zaposlenosti u Evropi. I da Evropa neće biti u mogućnosti primati tu emigraciju kao na dosad, da će birati sebi zaposlene i da Evropi već vidi kraj, a što se tiče Evropske unije, mislim da neće dugo i da se ne može više pravdati ovakav tip civilizacijskog ustroja u Evropi kao što je Evropska unija, jer je ona samo rezultat krupnog kapitala. Znači da se taj neka civilizacijska središta će se prebacivati na prostor Rusije, Kine i tako dalje? Nego što? Ruski prostor je potpuno prazan, ima resurse, međutim, već Kinezi dugo vremena spremaju da usele u ovaj prazan prostor Rusije i Kinezi koji su uselili u Rusiju, saznao sam nedavno kad sam bio u Pekingu, da za sada Rusi o tome šute. Zašto? Ne znam. Vjerojatno zbog ovih novih zapravo mogućnosti investiranja u Kinu i prodaje plina i drugih materijala Kini. Prema tome, Kina im je sad momentalno amortizer, sad im pomaže. A kad će im biti teret, to ćemo još vidjeti. Je li to neko novo savezništvo ili je to savezništvo iz Vidjet ćemo još što će se roditi iz toga. I posebno kad su pitanje odnosi između Indije i Kine i kako će zapravo završiti ti odnosi i kako će završiti odnosi između Rusije i Indije. Ko će koga dobiti na tu stranu. Kina se pravi dovoljnom sama sebi, jača na moru, jača u svemiru i ne tiče se zapravo stanje na zapadu, jer o zapadu više ne ovisi. Nedavno sam razgovarao s nekim ljudima koji žive u Americi, stanje je vrlo teško, cijene su visoke od energenata, nekretnina, pa evo i namirnica, nestašice se pojavljuju. Onaj neki život koji je bio poznat kao američki san je to prestao biti, pretvorio se izgleda u noćnu moru. Znači i Amerika polagano slabi. Znači Amerika kao nekakav svjetski policajac, kao zemlja koja drži ovakav poredak pod silom svog oružja. Ona još uvijek je funkcionalna. E, ali koliko će to potrebno? Koliko ona ima snage? Koliko dugo još može biti to? Taj tip dominacije Amerike
ima se zahvaliti dominaciji u proizvodnji oružja. I to oružje se prodaje svim zaraćenim stranama i ne pitaju kome prodaju. Prema tome, moje mišljenje je da će taj tip dominacije uskoro past, jer je Kina izbila u prvi red i svemirske sile, a isto tako i tehnološke sile, a i tako i kao proizvodne moći. Prema tome, američki san je potonuo. On je nestao. Ajde još malo da probamo procijeniti. Koliko vidite ono, u neko vremenske razdoblje, pa da koliko se još može dugo održati ovakav poredak i kada eventualno mislite da bi moglo doći do promjene tog poredka? Do promjene toga stanja u Europi ovisi o tome da li će Zapad izazvati Rusiju da napadne Ukrajinu. Ja sam dobar i sa Ukrajincima i imam kolege profesore koji tvrde da je ukrajinski narod i ruski narod, da su jedan narod, da su preuzeli ruski jezik i da Rusi uopće ne misle da će napast Ukrajinu i Rusija nema ništa protiv Ukrajine, već ima protiv ekspanzije ovog zapadnog imperializma koji provocira granice Rusije. I tu će biti prekretnica, da li će ti vođe biti do te mjere suzdržani, da će izdržati pritisak, koliko će Putin biti u stanju da izdrži pritisak Zapada, da ga uvede u rat sa Ukrajinom i sa Zapadom, pitanje je zapravo svega onoga što se tiče da ne uđe svijet u nuklearni rat. Siguran sam da će Rusija posegnuti za nuklearnim oružjem, jer su mi to ljudi iz akademije rekli, i da se Putin neće suzdržavati da to upotrebi, ako mu bude u pitanju ono što mu Zapad prijeti, da će osvojiti Rusiju kao najunosljivnu nekretninu zbog još preostalih resursa, znači osvajanja prostora. Znači problem je u Zapadu, u njihovoj ekspanziji, u njihovim pretenzijama, a ne u Ukrajini. Dobro, ako dođe do takvih nekih velikih pretumbacija na ovoj našoj planeti u smislu da se ovakav poredak, svjetski međunarodni poredak sruši ili bitno promijeni, što će biti sa Hrvatskom? Pa moje mišljenje je da smo mi sad već u procesu asimilacije po kriteriju prava jačeg. Ko će preuzeti hrvatske dugove? Taj će upravljati ovim prostorom. Jer ja ne vidim na vidiku tu društvenu proizvodnju koju ćemo mi organizirati, prodati na tim takozvanom evropskom tržištu i da ćemo taj dug platiti. Znači, neko će nas dobiti s naslova preuzimanja. Kao i poduzeću, kao i kako korporacija preuzima korporaciju. Jer smo mi u korporacijskom ugovoru s Evropom, a ne na ustavnom uređenju Evrope. S vama vodim razgovore ovakve već dugi niz godina, tamo negdje od 15 godina. Sjećam se vaših prvih istupa i te neke vaše prognoze, nažalost, se obistinjuju. I sad im jasno, recite, imate li prostora, imate li sugovornika, da li vas kontaktiraju ljudi, odgovorni ljudi Hrvatske koji vode ovu državu pa da čuju, recimo, neke vaše razmišljanja, savjete? Nisam siguran da li se oni distanciraju od mene ili ja od njih, ali ne želim sudjelovati u pokapanju ovog naroda i guranju ovog naroda u dublji glib. Ono što sam javno izgovorio sam bez ikakvih interesa, osim općeg interesa, da se ovaj narod ovdje održi kao subjekt kulture i kao subjekt civilizacije. Međutim, upravljačka struktura i njen kapacitet upravljanja ovom stvarnošću je ispod razine razumijevanja problema. Prema tome nije obećavajuće. Da. Gospodin Kulić, evo, hvala vam lijepo na još jednom gostovanju. Hvala na pozivu. Evo, dragi prijatelji, znači, čekaju nas vrlo izazovna vremena, pa onda i po pitanju tog odnosa materijalnog i duhovnog čini se da će nam... Čini se da ćemo stjecajem okolnosti ipak morati ići u pravcu duhovnoga uskoro. No dobro, o tom više... Da, to.
To nas jedino može izvući. Da. No dobro, kako bilo, vidimo se za 48 sati.